A budući predsjednik federacije najmanje do 28. svibnja ostaje u pritvoru, do predsjednici Svetozar Pudarić i Mirsad Kebo razgovarali su o daljem funkcioniranju vlasti u federaciji te sudbini zakona koji čekaju na potpis. Za sutra je zakazani sastanak sa visokim predstavnikom Valentinom Inckom kako bi se razmotrile mogućnosti prenosa nadležnosti sa predsjednika na do predsjednike federacije. Predsjednik federacije i formalno i pravno još uvijek je šef izvršne vlasti u federaciji, što znači i da jedini može staviti potpis na zakone, stavi stručnjaka za ustavno pravo. Ne želim komentarisati niti davati bilo kakve ocjene koje bi prejudicirale ili me obavezivale na bilo koji način, jer i to su pitanja na koje meritoran odgovor može dati parlament na osnovu rasprave na odgovarajućim komisijama, pa čak i Ustavni sud. Mislim da bi to sad u ovoj situaciji bilo neozbiljno da se nosi u pritvor na potpis. Situacija je takva kako nije definisana biti Ustavom federacije. Ustav nije uopšte predvidio mogućnost da će predsjednik federacije biti u pritvoru, tako da nije ni predvidio razrješenje ovakve situacije. Rješenje ove situacije potpredsjednici će zatražiti sutra od visokog predstavnika Valentina Incka, koji je i formirao federalnu vlast. Jednostavno da vidimo i provjerimo i ove naše stavove i da vidimo poziciju OHR-a u cijeloj ovoj situaciji. Mi očekujemo da rasprava o stanju u federaciji do koje je došlo određivanje mjere pritvora predsjedniku Budimiru bude predmet zasjedanja oba doma parlamenta federacije. Na dnevni red sutrašnje sjednice predstavničkog doma federalnog parlamenta rasprava o novo nastalom stanju u federaciji nije uvrštena. Unutar tačaka dnevnog reda nije predviđena rasprava oko slučaja predsjednika federacije, iako institucionalno postoji mogućnost da u jednoj proceduri klubova bude proširen dnevni red. Škaljić nastavlja da u ovom trenutku nisu opredjeljeni da parlament zauzima zaključke do završetka istražnih aktivnosti, odnosno do eventualnog podizanja optužnice protiv Živka Budimira, što bi moglo dovesti u pitanje i dalju objavu usvojenih zakona u službenim novinama.